Nema svađe između vlade i poslovnog sektora, ima samo korektna zamjena cijena koje su bile u hrvatskim kunama do 31. prosinca u eure sa 1. siječnja. Dakle, teza koju smo rekli prije sada nešto više od mjesec dana je da nema nikakvog razloga, nikakvi inputi nisu porasli sa kraja prosinca do početka siječnja, bi neko pretjerano zaokruživao cijena. Vidjeli ste ostalo i u izvješćima državnog inspektorata da je tu bilo ne zaokruživanje, nego dizanja cijena potpuno neopravdano. I to naglašavam još jednom.